Zima je godišnje doba kada listopadne vrste ulaze u stanje mirovanja, u kojem će ostati sve do proljeća. Tada će cijela priroda probujati, a s njom i mirisni zumbuli, tulipani, narcise i ciklame. No, ne morate čekati proljeće kako bi ove cvjetne vrste ukrasile vaš životni prostor. Iako se ove biljke u vrtovima pojavljuju oko travnja, zahvaljujući posebno tretiranim lukovicama, sobne proljetnice uljepšat će naš interijer već u siječnju. Važno je napomenuti da smo u prvom mjesecu, kao što smo već prije spominjali, i da ove lukovice koje sad nalazimo ovdje na stolu i koje su u cvatu su u stvari preparirane lukovice. Dakle, one nisu prošle fazu zimovanja, nisu bile izložene hladnoći. Dakle, proizvođač ih je već na neki način pripremio, izložio ih hladnoći, niskim temperaturama i tamnom mjestu kako bi ih potaknuo na razvoj korijena, a nakon toga i na razvoj cvijeta. Proljetne sobne biljke poželjno je držati na prozorskoj dasci, gdje temperatura ne prelazi 20 stupnjeva. Umjerena temperatura produžit će njihov vijek trajanja. Kao i ostalo kućno bilje, potrebno ih je umjereno zaljevati dok je ciklame, jaglace i azalee poželjno prihranjivati tekućim gnojivom. Kako ne biste pogriješili kod zaljevanja, dakle, nemojte se striktno držati pravila da ih zaljevate svakih tjedan dana ili svakih 15 dana. Biljke se zaljevaju onda kada im se supstrat prosuši. Dakle, dodirom površine supstrata značite da li je biljka u fazi da je treba zaliti ili je već prezalivena. Osim same ljepote cvijeta, estetskom dojmu doprinose i dekorativne teglice. Keramičke teglice glatkih površina u interijeru unose dozu elegancije, dolaze u sjajnoj ili mati izvedbi, dok dašak rustikalnog stila postižu simpatične pletene košarice i teglice s retro ukrasima. Bogati bijeli ili ružičasti cvjetovi azalee nadopunit će vašu malu kućnu oazu. Mogu biti klasično grmolikog oblika, no azalea će atraktivno izgledati i oblikovana kao maleno stabalce. Osim u klasičnim teglicama, sobne proljetnice možemo unijeti i na brojne druge maštovite načine. Na način da ih posadimo u neke zgodne vrtiće, dakle u ovakve nekakve posude većeg promjera, gdje možemo staviti nekoliko biljaka. Pritom se možemo koristiti ukrasnim granama, bilo da se radi o kovrčavoj ljesci ili o granama breze. Na taj način ćemo stvoriti jedan prirodniji ambijent u samom vrtiću. Zatim možemo prekriti tlo, što će još dati jedan još prirodniji efekat mahovinom, koja je, recimo, ako je posušena, možete je samo poprskati vodom i ta vlaga će ponovno vratiti onu prirodnost i živost. Pa krenimo na izradu naših ukrasa. Uzet ćemo staklenu posudicu, a njenu unutrašnjost obložiti mahovinom. Mahovina izgleda vizualno dojmljivo, a također štiti tlo i biljku od isušivanja. Nakon što smo postavili mahovinu, na dno ćemo staviti malo supstrata za lončanice te dodati lukovicu zumbula. Za sadnju više biljaka u teglicu izabrali smo narcise koje ćemo obogatiti hederom, odnosno bršljanom. Na dno posude stavljamo kamenčiće, a umjesto oblutaka kao drenažu možemo staviti i glinene kuglice. Na kamenčiće dolazi sloj supstrata za sadnju lončanica. Aranžman će lijepo okviriti vijenac od brezinih grana koji će podariti dozu rustike. U sredinu teglice postavljamo hederu, a uokolo raspoređujemo narcise. Po potrebi, praznine treba nadopuniti zemljom. Po želji na vrh supstrata dodajte malo mahovine, a u zemlju utaknite nekoliko grana kovrčave ljeske. Na kraju vam još jedino preostaje zaliti aranžman, opustiti se i uživati u životu.